dolje cijene, gore popusti! Prošećite Mostarom i uživajte u prekrasnom pogledu na rijeku Neretvu. Dva odlična aranžmana za dvije osobe uz jednu ili dva noćenja s doručkom čekaju na vas već od 225 kuna. Akcija! Tri dana u Beogradu uz dva noćenja s doručkom za dvije osobe u hotelu Vozarev s tri zvjezdice uz 50% popusta i samo 369 kuna. Saznajte više na crnojaje.hr.